Od 1. rujna učenici srednjih škola koji se obrazuju za deficitarna zanimanja poput kuhara, slastičara, zidara, bravara, stolara, tesara ili tapetara mogu se prijaviti za stipendiju. Ona će iznositi 750 kuna mjesečno, a očekuje se da će biti podijeljena za oko 1000 učenika. Sredstvo iznosu od 9 milijuna kuna osiguralo je Ministarstvo poduzetništva i obrta iz fondova Europske unije, vođeno recentnim procjenama i statističkim podacima HZZ-a. Iz škola koje obrazuju navedene kadrove saznajemo da je popunjenost mjesta i zanimanje učenika prilično solidna, te da se polako mijenjaju trendovi u kojima su pojedini smjerovi određenih godina znali biti ukinuti zbog nedostatka interesa. Učimo zajedno naziv je projekta uspješno provedenog protekle školske godine koji je za 61 dijete s poteškoćama u razvoju osigurao asistente u nastavi. U projekt su bile uključene 44 škole s područja Osječko-baranjske županije, a prikupljena iskustva implementirana su u projekt za novu školsku godinu. Cilj je i želja osigurati još veći broj asistenata, pa makar i na način da po dvoje ili više djece s blažim oblikom poteškoća dobiju istog asistenta. Iskustva pokazuju da djeca, kada rade s pomoćnikom u nastavi, prvenstveno zahvaljujući socijalizaciji i integraciji u redovnu nastavu, postižu izvanredne rezultate. U natječaj za predstojeću školsku godinu uključeni su i srednjoškolci, no nažalost pomoćnici u nastavi neće biti uz djecu od prvog školskog zvona, s obzirom da je objava rezultata natječaja tek 3. listopada. U sklopu pilot projekta pod nazivom Domovinski rat i bitka za Vukovar, kojeg je u proljeće ove godine provodila javna ustanova Memorijalni centar Domovinskog rata Vukovar, a pod pokroviteljstvom Ministarstva branitelja, mjesto stradanja grada na Dunavu posjetilo je 7000 učenika 8. razreda slavonsko-baranjskih osnovnih škola. Iskustva su pokazala kako je ovakav način prenošenja istine o Domovinskom ratu kao i poruka mira i tolerancije pun pogodak, pa projekt s jeseni nastavlja i dalje s konačnim ciljem u Vukovar tijekom nove akademske godine dovesti sve osmaše Hrvatske, njih ukupno 41.000. U tijeku je i recenziranje opsežnog, ali prilagođenog priručnika o Domovinskom ratu na kojem su radili eminentni znanstvenici, a koji će možda u budućnosti postati dio obveznog nastavnog gradiva predmeta povijesti za 8. razrede. Uoči početka nove školske godine, policija poduzima pojačane aktivnosti vezane za sigurnost najmlađih učenika u prometu. U to spadaju i predavanja o sigurnom kretanju u prometu koja se održavaju u sklopu tradicionalne akcije Poštujte naše znakove. Djeca, posebno prvašići, kojih će i ove godine biti oko 900 novih u Osijeku, nisu dovoljno sposobni razlikovati prometnu dinamiku i kretanje vozila. Njima je sve statično, stoga ih se upućuje da više puta provjeravaju cestu prije prelaska, a najbolje da je prelaze kod semafora. Ovakve slične akcije senzibiliziraju i vozače na pojačan oprez, pa se s godinama broj stradavanja male djece smanjio. U posljednjem susretu 8. kola Max TV 1. Hrvatske lige nogometaši Osijeka pretrpjeli su težak poraz od 5-0 na gostovanju na novom riječkom stadionu Rujevica. Dvostruki strijelac za Riječane bio je Balaj, a po jednom su vratara Mikulića savladali Bezjak, Mitrović i Šarbini. Bio je ovo već 4. uzastopni poraz osječkog prvoligaša koji pritom nije postigao ni jedan pogodak, dok ih je primio čak 12. Kriza igre i rezultata ozbiljno potresa gradski vrt, pa je dobro došla dvotjedna stanka u prvenstvu uzrokovana obvezama hrvatske nogometne reprezentacije. Nakon 8. kola Osječani su pretposljednji, 9. na ljestvici sa samo 5 osvojenih bodova, a loši od njih samo je Zagreb s 3 boda. U večernjim satima zasjedat će klupsko vodstvo bijelo-plavih koje će raspravljati i o daljem povjerenju treneru Draženu Beseku. I u utorak nas očekuje sunčano i vruće vrijeme, ujutro po kotlinama i dolinama rijeka ponegdje može biti kratkotrajne magle. Vjetar većinom slab, poslije podne, povremeno umjeren južni i jugozapadni, najniža jutarnja temperatura od 15 do 20, najviša od 30 do 35 stupnjeva Celzijevih.